Jako lagana jedna kampanja. Pitali su me tu kolege kao šta ćeš raditi u kampanji. Pa ništa. Dakle, prošao sam 216 tisuća kilometara terenskog rada. I razdijelio sam sav novac koji su mi građani darovali u kampanju mojim ljudima s liste da se što jače promoviraju. Želim se zahvaliti 1320 koji su mi donirali 50 tisuća eura. Ogroman broj pojedinačnih donacija. Lista Mosta za 8. izbornu jedinicu nikad nije bila jača. Imamo 4 gradska vijećnika. Imamo i članicu predsjedništva, glavnog odbora stranke, koja je koautorica naših najjačih programa cijele demografije. Imamo na listi nekoliko doktora znanosti. Imamo na listi našeg gradskog vijećnika Sandra Milakovića, profesora s Hamburga. Imamo na listi najveće uzgajivače boškarina u Istri. Imamo baš jaku listu i pripadnika romske nacionalne manjine. I jedva čekamo izbore. I uvjereni smo da radi korupcije koju HDZ provodi, ja neću sad pričati o bratu Olega Butkovića i čime se taj čovjek bavi i kako se obogatio na kamionima, ne pada mi na pamet ulaziti ispod tu razinu, ali Riječani i Istrijani su svjesni što im je dobra korupcija u Istri i što je HDZ-a. I MOST se tu ustoličio kao ne samo antikoruptivna stranka, nego stranka dok su ostali bili skriveni po nekim podrumima, mi smo izašli van protiv onih koji danas su glasni, a 5 godina su šutjeli u nekim dobro plaćenim dalekim foteljama, a mi smo bili s narodom cijelo vrijeme. I zato jako mirni idemo na nove izbore, uvjereni smo da će MOST biti iznenađenje. Ankete nam daju dosta visoku trenutno poziciju, ali mi ne vjerujemo ni u te ankete. I vidjet ćete, imat ćemo 2 saborska zastupnika iz 8. izborne jedinice. Jedva čekamo izbore.